Nisi Marija. Hvala, fra Nikola. Ja sam bio siguran da neće niko doći u crkvu. Kad sam rekao fra Nikoli, sad mi iznenadno kad sam vidio da je ipak neko došao. Ja sam Matej, imam 34 godine, otac, dvoje djece, suprug. Ovako sam čovjek teške naravi, za mnoge neki čudak, jer ne volim baš govoriti puno, volim šutiti. Pa nekad i svoju suprugu čak nažiciram da šutim previše. I onda mi uvijek bude nevjerojatno kad neko pozove takvog čovjeka kao što sam ja da nešto govori uopće. Tako da, fra Nikola, sve što danas kažem ide i tebi na dušu. Ja sam jučer došao u Međugorje i bio sam sam. Dugo nisam imao priliku biti tako sam. I promišljao sam o svom životu. Još kad sam bio dijete. I sjećam se kako sam još od malena tražio smisao svog života. Još kao malo dijete. Ali sam to uvijek nekako tražio na krivi način. Ja bih uvijek rekao, Bože, zašto si me ostavio na životu? Jer još od malena bio sam izložen nekim nesrećama, nekim čudnim stvarima. Kad je bio rat, ja sam iz Slavonskog Broda, da je bomba pala blizu mene, mog tate, velika bomba. I ostao sam živ. Ja nisam bio zahvalan. Ja sam pitao, zašto si me ostavio na životu? Onda kad sam se skoro utopio u jednoj bari, pitao sam se zašto si me ostavio na životu. Kad mi se zabila tu lubanju, šipka armiranog betona, ovako velika, debela. Kad sam jedva preživio, pitao sam se, pa zašto sam me ostavio na životu? Iako sam volio sport, sanjao sam da budem sportaš. I onda sam u svojoj 18. godini doživio u kratkom razvoju 4 srčane udara. I onda kad sam se probudio u bolnici nakon četvrtog, opet nisam bio zahvalan. Kad sam se pitao, pa zašto si me ostavio na životu? I onda su mi doktori rekli da se moram prestati baviti sportom do kraja svog života. Imao sam 18 godina. U tome je bilo sve. I to mi je tako teško palo. Sjećam se kako sam išao u školu drugim putem, samo da ne vidim svoje prijatelje kako treniraju. Mi je to bilo teško. I od uvijek sam ovako jedan vuk samotnjak. Volio sam samoću, a onda sam se povukao u jednu samoću, pa nije bila dobra za mene. Nisam toga bio svjestan. I odmaknuo sam se od prijatelja, od svojih prijatelja iz ulice, iz škole, prijatelja s kojima sam trenirao, od crkve, od djevojaka, od svih. I polako sam, nesvjesno, ulazio u jednu depresiju, jednu tešku depresiju koja je potrajala predugo, 7 godina. I vrlo brzo počeo sam piti puno alkohola. Toliko puno da su ljudi koji su živjeli u mojoj blizini su mi dali nadimak šljiva, da sam mogao popiti previše toga. Imao sam problema sa drogom, sa tučama. Sjećam se jednu večer su me ukolili sjekirama, trojica mladića, sa 3 sjekire. I znao sam, to je kraj mog života, ne mogu se toga izvući. I u tom trenutku naiđe policijski auto, oko svjetla, na mene i na njih trojicu. I ostao sam živ. I tu večer sam se, dok sam sjedio u zatvoru, jer su i mene uhitili, pitao sam se, pa zašto sam ostao na životu?
Imao sam problema sa bludom, sa odnosima s djevojkama. Srce je bilo toliko prljavo, toliko nečisto. Jednu večer sjedio sam u svom stanu i bio sam potpuno izgubljen. Potpuno izgubljen. I tad sam zavapio, kada prvi put u svom životu. Znam koliko me puta spasio, ali ja sam tada rekao, Isuse, spasi me. I tu večer sam zaspao. Živio sam u maloj garsonjerici u Zagrebu. Zaspao sam i negdje u pola noći čuo sam kapanje vode. Oko voda curla niz zidove moje garsonjere. Propustila je kiša. Tu noć je bila padala jako velika kiša. I zidovi su nisu mogli valjda izdržati. Iznad mene je bila samo neki balkon. I morao sam se odseliti. Ja sam se pitao, pa zar tako odgovaraš na moju molitvu? I majka mi je pronašla jedan stan u centru Zagreba, jedan mali stančić. I kad sam se tamo doselio, ispred mog ulaza, točno su bile žene koje su se bavile prostitucijom. I ja sam ga zamolio da me spasi od grijeha bluda, a došao sam na mjesto gdje su prostitutke. I mene je bilo sram njih pozdraviti. Prolazio sam večer za večer pored njih, spuštao bi svoju glavu. One bi me znala nekad pozdraviti. I mene bi bilo sram uopće pogledati u njih. Ja sam odlazio u svoj mrak, u svoju tamu i živio isto vjerojatno što i oni. I sjećam se jedno večer, nisam mogao zaspati, bilo 11 sati na večer. Odlučio sam otići u jedan park u blizini svog stana. I jedna od tih žena uvijek bi me pozdravila, onako drugčije od drugih. I nikad je nisam pozdravio. Uvijek bi prošao pored nje. I kad sam došao u park, vidio sam kako sjedi na klupi. I prepoznao sam ga. Odlučio sam proći pored i vidio sam da moli krunicu. Prostitutka i krunica. I sjeo sam malo dalje. Samo sam gledao nju. Uvijek sam se bojao priče u ljudi. Nisam znao kako to učiniti. I odlučio sam doći i sjest pored nje. I ona odmah me prepoznala. Ja sam njezin susjed. Evo, meni je, to je žena koja je mene učila moju krunicu, jedna prostitutka. I molili smo uvijek radosna tajstva. Sjećam se kad je izgovarala koga se djevice rodila. Jedna prostitutka izgovara te riječi. Sanjala je o tome da ima dijete jednog dana. Danas se udala. Dala je djete, to ime Marija, po Gospi. I sjećam se, jedno večer dok smo molili, ja sam dijelio s njom svoj život. I ona vidjela u kakvom sam ja mraku, u kakvoj tamo. I pitala me, Matej, kad si rođen? Ja sam rekao, drugog. Ona rekao, na svjećnicu. Ja nisam uopće znao. Jer kao Isus te zove da budeš svjetlo. Da budeš svjetlo u ovom svijetu. Jedna prostitutka navijesla mi evanđelje. I to je za mene bio velik dar. Ona smo se nakon nekoliko mjeseci razišli, samo je nestala. Tek sam kasnije čuo njoj. Ja sam se pitao kako da budem svjetlo. Kako biti svjetlo kad imam ovakvo srce. I na dan bezgrešnog začeća blažene djevice Marije, prije ja mislim 8 godina, ja više nisam u ničem pronalazio smisao, u ničem.
i ja sam si poželio duže život. I to sam čak odlučio učiniti u kući svojih roditelja. Sjećam se, taj dan padao je snijeg. Ja sam ušao u sobu, u svoju malu sobicu. I bio sam hrabar. Ja ću to sad učiniti. Oduzet ću se život. I onda sam odjednom počeo osjećati strah. Ja sam želio živjeti, ali nisam znao kako. I tražio sam nešto po svojoj sobi, samo da me odvrati od toga. Ja sam slučajno otvorio ladicu i tamo sam pronašao Sveto pismo koje sam dobio na krizmi od svog kuma. Ja to nisam nikad otvorio, tu Bibliju, nikad. Sjećam se kako sam tad pročitao njegovu posvetu prvi put. I ja se nisam znao koristiti Svetim pismom. Nisam znao što čitati, gdje krenuti. I još jednom sam rekao, Isuse, spasi me. Ja sam otvorio nasumično i nisam znao drugačije. I stavio sam svoju ruku i moje ime Matej. U moj prst je stao na rečenici gdje piše gdje Isus susreće Mateja, carevnika. I kaže mu, Matej, ostavi sve i pođi za mnom. I tu sam plakao pola sata. I dok sam plakao, sjetio sam se kako sam taj isti dan pozvao na vjenčanje. Umjesto da se oduzmem život, ja sam završio na mjestu u velike radosti. I tamo sam došao, ja sam 3 sata gledao samo ljudi kako su radosti. Jer sam ja htio biti radosti. I nisam znao kako. I onda sam počeo razmišljati o tom Isusovom pogledu. Pitao se, pa kako je moguće da te netko samo pogleda i da ti ostaviš sve i pođeš za njim. I dok sam o tome razmišljao, kako sam išao po toj sali za venčanje, i susreo sam se s pogledom jedne djevojke. I sjećam se kako u tim očima, ja znam da sam vidio ženu, ali ja sam imao osjećaj da mene gleda netko drugi. Danas znam da je to bio Isus. I skupio sam hrabrost i javio sam joj se. Odgovorila mi je 15 dana poslije. Ali evo, bila je veliko svjetlo u životu. To je kao da je neko donio svjetlo u mrak. I viđali smo se tako svaki tjedan dana, jedan put, po sat vremena. I ja sam toliko bio radostan kad više ono vidio. Znam da sam se smijao prvi put nakon toliko godina. Bio sam radostan. I ona je samo jedan dan sjela pored mene, u klupu. I rekla, Matej, ja odlazim iz tog života. I samo se ustala i otišla. Ja sam ostao sjedio tamo i neko svjetlo je došlo u moj život i sad je samo otišao. Sjećam se kako sam hodao do svog stana na sat vremena i nisam joj zamirio to što je otišao. Nego sam znao da je netko donio cvijet, ona je bila taj cvijet i stavio ga u blato. To je bilo moje srce. I cvijet u blato izgubio ljepotu. Ja sam došao u svoj stan. Ja sam uvijek sebi pisao ovako neke poruke, jer ona je završila katolički bogoslovni fakultet. Ja sam uvijek nju tako nešto ispitivao, pa bi mi nešto rekao, ja bi to napisao ovako na papir, na svoj zid lijepio. I na jednom papiru pisao je, blago čistima srcem, oni će Boga gledati. I ja sam tad zavapio Isusu da želim da očisti moje srce. Jer više nisam želio živjeti. Tako je tamo, u takvom blatu. I u takvom životu bez ljubavi. I vrlo brzo sam saznao
da je moja sestra teško bolesna, da umre u bolnici. I ja sam išao iz Zagreba nju vidjeti. I dok sam hodao prema njezinoj sobi, ja sam shvatio da tad sam imao još 6 godina, da svoje rođenoj sestri nisam nikada rekao da je volio. Nikad. I to me duboko dirnulo u srce. Mislio sam kad otvorim ta vrata od njezne sobe da ću susrest pogled osobe koja me osudila zbog toga. I sjećam se kad sam vidio spojene aparate, imala otvorene oči. I to je bio najljepši pogled mojeg života. Nisam nikad susreo nešto tako lijepo. Izašao sam van, otišao sam na svetu misu. I svećenik je tamo govorio o tome kako Isus ima samo jednu slabost. Ja sam se pitao, koja je to slabost? I on je rekao da je slab na svoju majku. Kad znamo nešto Gospu, da ga majka ne može odbiti. Odnosno, kad Gospa njega znamo da ga ništa ne može odbiti. I ja sam jednom tu djevojku pitao kako ona zamišlja raj. A ona je tu iz vaših krajeva, tu iz Tihanja, inače porijeklom. I provela je dobar dio svog djetinjstva u Međugorju. I ona je mene rekla kao Međugorje. I opisala mi je taj raj ne kao mjesto gdje Gospa lebdi s anđelima, nego mi je opisala Mariju sa pregačom koja kuha, koja se brine o svom sinu. Govorila mi o nekom kršnom kamenu. I meni se taj opis raja tako svidio. Ja sam to mogao jako primiti u svoje srce. I ja sam ostaje poticaj da dođem tu pješke iz Zagreba, do Međugorja. Jedan prijatelj krenuo sa mnom, bez ičega. Nismo znali gdje ćemo spavati, šta ćemo jesti, nismo ništa imali. I ja sam se nekako vukao 7 dana po cesti. I svaki dan je bilo sve teže. On je doživio ozljedu neku vrlo brzo. Mislio sam da ćemo odustati. On je nazvao svoju djevojku da mu pošalje bicikl. Tako da on pored mene išao biciklom. I ja sam hodao, bilo mi je teško. Imao sam rane na nogama koje su svaki dan bile sve veće i veće. Nisam znao odakle. Čuo sam puno hodočasnika, imali su par žuljeva. Sjećam se na pola puta, na 250 km. Jedan, kako sam hodao, jednom nogom po cesti, jednom nogom po travi. Ne znam odakle sam našao jedan trn veliki. Mi je probio kroz tenisicu i izašao sa gornje strane noge. I kad sam to izvukao, osjećao sam veliku bol kad bi stao. I onda sam 2 sata prije Knina odlučio odustati. Nisam više mogao stati na noge. Sjećam se kako sam skinuo svoje tenisice i prsta su mi se spojili u plikove. Imao sam jednu iglu s kojom sam probijao te žuljeve i pored ceste je bila prašnja dio. I ja sam tamo kliknuo i probio sam te žuljeve. Onda mi je krv i taj gnoj prstom u lice. Sjećam se da se nisam nikad osjećao malenije u svom životu kao tada. U toj prašini, potpuno nemoćan. Čovjek koji nema ljubav u sebi imao. I odlučio sam kleknuti u tu prašinu, izmoliti još jednom čunaš i onda otići kući. I kad sam rekao Oče, nisam mogao dalje moliti. Sam sam čuo glas prvi put u svom srcu. Ne boj se. Ne boj se, mate. Ne boj se, sine.
No sad si ti hodao i sad ću te ja nositi. I kad mi je fra Nikola pitao da kažem kako bi ja nazvao svoje svjedočanstvo, onda su mi došli te riječi u srce. A otac kao ugleda iz daleka. Ja znam da je cijeli moj život vodio tome, tom trenutku. Tamo prispodobu izgubljenom sinu. I to je za mene najljepša rečenica Svetog pisma. Kad kaže, a otac kao ugleda iz daleka. Ovaj sin koji je sve prokuckao, sve izgubio, spavao sa svinjama i došao je kući pitat svog oca da mu da samo malo rogača da se nasiti. A otac stoji cijelo vrijeme čeka da sin dođe. I to je bio trenutak, ja vjerujem, kada je nebeski otac meni čekao tamo na toj cesti. I sjećam se kako sam gledao cestu ispred sebe. Znao sam da ima još 250 km. Znao sam da me tamo čeka patnja. Ali znao sam, ako krenuo sam, da moj život više nikad neće biti isti. I gledao sam u svoje noge i razumno govorio, nema više naprijed, nijem korak. I onda sam samo krenuo koračiti. Sjećam se kako sam govorio, kad bi napravio korak, govorio bi, sestro, volim te. Sestro, volim te. Govorio sam, volim te. Za svako ono volim te koji nisam nikad rekao. Dok se to seko volim te, nije pretvorilo Isuse, ljubim te. I stvarno tih drugih 7 dana promijenio moj život. Ja više nisam bio siročan. Konačno sam imao oca. Sjećam se, nismo imali šta pit, bilo je vruće. Ja sam rekao u svom srcu, oče, žedni sam. I za nekoliko minuta stao auto pored nas. Čovjek je otvorio prozor i rekao, sigurno ste željeni, dao nam bocu vode. Bili smo gladni, pričali smo, šta bi ti jeo? Ja sam rekao, jabuku. On kaže, ja bi janjetin. A ja nemam janjetin. I hodamo, i ovako sjedamo pored jedne ograde, tamo jedna baka izađe. I tako smo s njom pričali. Jeste gladni? Sam rekao, jesu. Baka nema puno, daću vam ono što imam. Dam 3 jabuke. Ja sam mislim u sebi, bio sam zahvalan. A volio bi da nekako imam dobiti to što želim. I dođemo taj dan u mjesto i dočeka nas jedan frater. Kaže, nemam samostalnu hranu, odvišću vas u restoran. I dok smo mi otišli opet ruke, on naručio janjetinu. Tako da i ja sam taj dan pojao janjetinu, to je bio najbolji komad mesa u mom životu, jer sam bio gladan. Onda nisam imao gdje spavati. I došli smo u jedno mjesto gdje je bila zlatna misa, mislim da se tako zove. I samostan i župni dvor, sve je bilo popunjeno, sve kuće. Morali smo krenuti dalje. Došli smo u jedno selo sa 5 kuća. Bila je šuma ovako sa strane. I mračilo se. To je mjesto, to područje je poznato ovako gdje ima puno divljih životinja, zvijeri i svega. I znao sam da ćemo spavati uveče u šumi. I mene je bilo strah. Ja sam rekao, Isuse, ako ti želiš da spavamo u šumi, nema te da vas čuvaš. I sjeli smo ovako na cesti, pored ceste. I mene jednom zvoni mobitel. Dobio sam zahtjev za prijateljstvo od jedne djevojke. I mi smo se, uvijek smo tako dijelili, jedan s drugim. On je rekao, pa daj prihvatio. Ja rekao, pa ne znam zašto bi prihvatio, ne znam.
Kaže, pa daj, ajde. Ja sam stisnuo, samo prihvati. I prvo što sam pogledao, gdje ta djevojka živi, u jednom od tih pet kuća. Plakali smo obojica. I tako išao dan za danom, providnost za providnošću. I ja sjećam kako sam tu tijel na granici, mislim da se zove Vinjani, Gornji. Ja sam u svom srcu, htio sam samo prijeći granicu i odustati. Jer više nisam mogu stvarno stajati na ono. I kad sam dao osobno, prešao sam. On je za mene gurao ovako bicikl, rukom. Više nije mogao ni slijediti na njemu. Ja sam ugledao svog oca, koji je došao u Slavonskog Broda, na tu granicu. I zagrljao me. I kad sam njega vidio, ono, mislio sam da mogu do Jeruzalema otići. Kako mi je to bilo posebno. Plakao sam, sjećam se da sam plakao. Dok sam prolazio tu pored Ljubuškog, imao sam još jednu veliku krizu. Tamo na onoj benzinskoj boji, ono tako nešto se zove. Tamo sam isto mislio odustati. I evo, nekako smo stigli u Međugorje. I samo nekoliko dana poslije, sestra je ozdravila od neizlječive bolesti. Ja znam da to nije zbog mene ni najmanje. Isus je to mogao učiniti bez mene. Ja znam da se to dogodilo samo da ga ja upoznam. I nakon tog iskustva providnosti, kad nisam imao ništa, a imao sam sve. To je bilo tad najljepši 15 dana mojeg života. I u meni se počeli rađati nešto što se nisam mogao objasniti. Jedna žena za siromaštvo. Ja dolazim iz jedne pa imućne obitelji. I osjetio sam potrebu da budem sa siromasima. Da ja budem siromah za odlaskom u samostan. Nisam želio biti svećenik, nego brat, obični brat. Jedan koji će biti skrovit, koji će živjeti za one posljednje. I molio sam 3 godine. 3 godine družio sam se sa odbačenom, siromasima, sa prostitutkama, sa djecom u bolnici. I to su bila moja euharistijska klanjanja. Ja bi se tako osjećao kad sam bio s njima. I onda sam znao da nakon 3 godine trebam donijeti odluku. I to je bilo jedno razdoblje korizne. Odlučio sam moliti još 40 dana. I onda krenuti. Tamo gdje me on zove. I baš tu korizmu susreo sam svoju sestru koja je bila uplakana. I pitao sam je, pa što ti je? Ona je tamo došla iz bolnice gdje su doktori rekli njoj mužu da je neplodna. Bili su već 7 godina u braku. I da se pomeri s tim da nikad neće imati djecu. A ja sam njezin mlađi brat, drugi sam u obitelji. Ja sam uvijek sanjao da budem ujak. I evo, odlučio sam provesti 40 dana na malo samo kruha i vode. Samo da postanem ujak. Da mi jednog dana jedan mali klinar ili neko pita ujo, daj mi 5 kuna za slajku. Evo ništa, samo to. Nisam se imao potrebu nikom dokazivati. I molim za volju Božju u svom životu. I evo sestra danas, u majka 7 djece, neki su od njih na nebu. I bila je 2, 3. I ja sam vrlo brzo, na početku tih 40 dana, ja sam saznao da sam imao bolio tumora jednog.
I taj tumor je bio za mene jedan od najvećih darova mog života. Ja se nisam bojao njega. Najviše nekako sam gledao svoju majku i sestru koje su cijeli život bile bolesne. I gledao sam se kako se meni nose s tim. Uvijek sam se divio tome. I nisam molio da ozdravim. Nego sam se pitao. Isuse, što ti želiš od mene? Mislim, došao trenutak da stvarno pronađem taj odgovor. Da li želiš da budem tvoj redovnik, tvoj siromah? Da li želiš da umrem? Da želiš nešto treće? Da budem otac, da budem suprug? I počeo sam razmišljati o tom trećem. Onu djevojku koja je otišla od mene nisam vidio 3 godine. Tu je ostalo negdje u srcu. Nisam je nikad zamirio. Jednom sam je vidio samo s leđa. Znam da je to bila ona. I ja sam otišao na bolnicu na pregled za tumor. I onda sam se vraćao doma u Slavonski Brod, bio sam išao u Zagreb. I sjeo sam u autobus i vozač mi je rekao: molim vas, sjedite na mjesto karte koju ste kupili. Tamo kad sjedi za Slavonski Brod, uvijek svako sjedi na neko, pa bude uvijek divlje i svi se svađaju. Sam rekao: dobro. I sjeo sam. I autobus se punio polako. I ostalo još jedno prazno mjesto pored mene i jedno iza mene. I ja u tim svojim previranjima: Isuse, što ti želiš od mene? Ulazi jedna časna sestra. Ja sam mislim, Bog mi nešto govori. I ja gledam u tu časnu, kao da Isus dolazi. I ona prođe pored mene i sjedne iza mene. I zatvaram se vrata od autobusa i već polako kreće, neko lupa. Stanite. To je bila ona djevojka koja je kupila kartu točno pored mene. I sjela je. I to je bio tako lijep susret. Kao da danas smo se smijali. Puno smo se smijali. I nismo znali ništa jedno o drugom. 3 godine je proteklo. Zato je brzo prošao taj put. I sjećam se da je izašla jednu stanicu prije mene. I ja sam ovaj rekao u sebi: to je slučajno. To je slučajno. Došao sam doma. Ja ovako nisam čovjek od nekih devetnica. A sam odlučio iz moju devetnicu Svetom Josipu. Znao sam da se ja nju neću javiti. Jer sam imao poštovanja. Prema onom danu kad je otišla od mene. Nisam znao razlog. I treći dan devetnice dobio sam njezinu poruku: Matej, možemo li se vidjeti samo još jedan put? A ja kako sam podijelio sve novce koje sam imao u svom životu, sve što sam zaradio, siromaštva, ja više nisam imao ni lipe. I bilo mi strano pitati svog tatu da mi da da idem u Zagreb. Vidjeti se s nekom djevojkom. I držao sam svoj mobitel. Nisam znao šta da odgovorim. I tad su me nazvali zajednica Arka. To je jedna zajednica koju žive osobe sa intelektualnim, psihičkim i tjelesnim teškoćama. Gdje sam volontirao te 3 godine. Mogu li doći 19.3. na vikend? To je bio dan Svetog Josipa. Tako da su mi oni platili put. I tamo sam došao. Susreo sam se s tom djevojkom i tamo sam na toj klupi znao
što Bog želi od mene. Gdje me zove? I to nije bilo sve ovako romantično. Naša veza je bila teška. Ali to najbolje da. Ne volim pričati o tome dok ona nije pored mene. Jer nešto je toliko duboko i toliko intimno. I ja sam htio biti siromah. Ostavio sam sve. Sad sam bio pred ženitbom. Nemam posla. Ne znam gdje ću živjeti. Nemam ništa. I tada dolazi moj otac do mene. Ja sam završio fakultet poduzetništva. Nekako sam ja cijeli život išao prema tome da preuzmem moć ovog poduzeća. I on me pitao, Matej, želiš li ti nastaviti to što ja radim? Imao sam tad 29 godina. Evo, predo mnom je bilo nešto tako veliko. I taj isti tjedan nazvali su me iz Arke. Pitali su me, Matej, želiš li doći raditi kod nas? Kao prosjak. Kao osoba koja će ići okolo i prositi novac za zajednicu. Za osobe s teškoćima, da možemo postojati. I to je bio težak tjedan za mene. I ja sam rekao jednima i drugima da ću odgovoriti na kraju tjedna. Otac nije znao da me Arka zvala. Arka da mi otac. I sjećam se kako sam na sredini tog tjedna hodao s jednim svojim prijateljem. Koji ima autizam. I on je uvijek ovako, kad hoda pored mene, uvijek mi voli davati neke duhovne savjete. I tad smo šetali, on mi je rekao, Matej, znaš, Bog ti je dao oči da uvijek gledaš ispred sebe. Ponovio je to nekoliko puta. Ja sam rekao, dobro. I za 5 sekundi on se zabio glavom u stup. Ovako sam naučio stajati. Ja sam se toliko smijao. Bilo je smiješno. I okrenuo sam se i vidio sam da se svi drugi smiju. I on se ustao, pribrao i rekao mi, Matej, znaš, ti si najgori čovjek kojeg sam ja ikad upoznao u svom životu. Ja znam da sam 3 godine sam se pokušavao približiti tom čovjeku. Sam znao koliko je to teško. Koliko je teško steći njegovo povjerenje. I tako mi je teško to išlo. I tamo kad sam bio tu negdje, dogodi se ovo. I izgubim sve. I onda smo otišli u jedan samostan. Kad su čitali tko je kome asistent, onda su pročitali moje i njegovo ime. Ja sam bio prvi put asistenta. I on je mene ignorirao 2 dana. Šta god bi ga pitao, ništa mi nije htio govoriti. Samo šutio. Namrguđen. I 3. dan je došao. Bilo je jutro. I morali smo napisati 3 riječi koje su nam najvažnije u životu. I on je napisao ljubav, poštovanje, prijateljstvo. I došla je večer, ušli smo u sobu. Ja sam znao da se 3. dan moram tuširati. I pitao sam ga, ja ti treba pomoć. I on mi nije ništa govorio, samo je rekao ovako. I on je osoba koja se ne može sama otuširati. Mora sam vam pomoć. I sjećam se, dok sam mu ribao noge, da sam pogledao njega, bila je padala voda po meni, u tuša. Ja sam mislio da moj odlazak u samostan, to je bilo za mene, da ostavim sve i da polazim za Isusom. Ja sam vidio da to nije bio moj put. Sjećam se da sam gledao njega nemoćnog, kako stoji tamo, kako gleda okolo, dok mu ja perem noge. Opet sam pogledao njegovo lice, on je pogledao u mene.
I ja sam tu čuo ponovno one riječi, Matej, sad ostavi sve i pođi za mnom. I bio sam plakao na tom podu 10 minuta. Jedna smo izašli van, ja sam ga osušio, obukao, osušio mu kosu. I on je sjel ovako pored mene i prvi put je progovorio 3 dana. I rekao je, Matej, ti si stvarno moj prijatelj. Sad znam da jesi. I eto, odlučio sam biti prosjak. Sramoti se svaki dan. Odlazim tako, kod nekih ljudi. Gdje te izbace van neki. Ponize. Ali sam najsretniji čovjek na svijetu. Isus kaže, ako pšenično zrno ne umre, ostaje samo. Ako umre, donosi obilat rod. Kaže na drugom mjestu, da nema veće ljubavi od ove, nego dati svoj život za prijatelja. Evo. Ja znam da svaki taj moj odlazak, kad trebam sprositi novaca i svoje prijatelje, da je to za mene umiranje. Jer ja sam takav povučen, ne znam govoriti. Strava me to. Ići. Živje to. Teško. Ali je vrijedno. Kad vidim kako se životi mojih prijatelja mijenjaju. I stvarno za mene je život s njima Euharistija. Ja kad sam sa svojim prijateljom Zdravkom, Dominikom, ja se osjećam kao da idem na pričest. I to je stvarno toliko stvarno. I to su stvarno moji pravi prijatelji. Moj prijatelj Dominik koji ima Down sindrom, to mi je pokazao nedavno, kada je bio potres u Zagrebu. On je inače osoba koja se boji potresa. Kad je bio potres, njegovi su svi izašli iz kuće. Ja znam da sam uzeo svog sina i otišli smo van iz grade. A što je on učinio? On je otišao na kat svoje sobe, na svoje kuće, da spasi jednu stvar. Sliku na kojoj smo imali djeca. To me toliko odjednulo kad sam to čuo. To je prijateljstvo. I za mene je vrijedno dati život za takvog čovjeka, za takve prijatelje. Jednom prilikom, jedan mi stari starac pozvao na večeru. I kad vas neko pozove na večeru, očekujete da nešto pripremi. Ja sjećam kad sam ušao kod njega, na stolu je bio jedan mali kruh. Samo jedan mali kruh. I ovako. Ja sam dolazio kod njega često. Posjećivao ga. I odlazio u svoju kuću. I tu večer kad sam došao kod njega, sjeli smo ovako zajedno za stol. I sjećam se kako je on pripremio 2 tenora. Vilicu, nož i jedan kruh. I on je uzeo ovako kruh, razlomio ga, blagoslovio i dao meni polovicu i sebi ostavio jednu polovicu. I nas dvojica smo sjedili za tim stolom 5 sati. I lomili smo taj kruh i govorili o svom životu. I fra Nikola je u opisu mog dolaska, vidio sam da je napisao da sam čovjek koji služi, koji je počeo služiti drugima. Ja sam te večeri shvatio što je služenje. Ja sam došao u Arku da budem velikodušan prema drugima,
da pomognem onim nemoćnima. Ali nisam shvaćao nešto, a to je da ja ovaj kruh, to može biti moj novac, moji talenti, moji darovi, da ja mogu s njima raditi što god želim, da ja mogu dati ovaj kruh kome želim, koliko želim i kad želim. Nisam shvaćao da ja imam moć s tim. I te večeri, dok sam ja sjedio s tim starcem, dok smo sjedili tamo 5 sati, dok smo dijelili svoj život, dok sam ja njemu rekao ono što nisam nikad nikom rekao, ja sam shvatio kako dok sam govorio, ja sam gubio moć. I te večeri, ja sam prestao biti Matej, koji je završio fakultet, koji je dolazio tamo da pomogu jednom običnom starcu. I postao sam njegov prijatelj. I to je upravo Arc. Moj život s takvim ljudima. Ja sam mislio da živjeti evanđelje znači živjeti za nekoga. Ali moj prijatelj u Arci je ne starac. Ona prostitutka s početka moje priče su me naučili da postoji nešto više. A to je da živjeti evanđelje nije živjeti za siromah, nego postati jednim od njih. I to je moja najveća čežnja. Da postanem siromah duhom. I ovaj put koji živim u Arci mi je dar, da mi pomaže u tome da siđem sa svog prijestolja, da budem jedan malen i obični čovjek. I bilo je teško, posebice meni u početku. 3 godine sam odlazio u Arku, svaki dan, sa jednom bolju u srcu, a to je jer moja obitelj nije prihvatila taj moj put. I sramili su me se. Sramili su se svog sina koji je postao prosjak, koji je učio u životu, trudio se. I sad ide okolo i sramoti se. I vjerojatno sramoti i njih. I mi smo tražili jednu kuću gdje ćemo živjeti zajedno s našim prijateljima. I uspjeli smo tamo jednu koja nam se jako svidila u području gdje živimo. I otišli smo na susret s jednom gospođom vlasnicom. I kuća je bila jako skupa. I tako u razgovoru ona mene pita: dobro mladiću, imaš li ti taj novac? A ja nemam da kupim žvake, kamo li kuću. Ja sam rekao imam sve. Bio vodite sa mnom. Izašli smo van i on meni kaže: pa ti znaš šta si ti sad rekao? Sam rekao: pa znam. I pomislio sam u tom trenutku kako je, ja vjerujem da je Arka djelo Božje. I ako je nešto od njegovo djelo, on se pobrine za to. Tako da smo se mi vrlo brzo vratili kod te gospođe zajedno s našim prijateljima. I to je bio tako dijelio susret. Ona nije znala uopće zašto ne dolazimo. I pitali smo je: može li nas pričekati godinu dana? Da vjerujemo da će Bog providiti novce. Ona je rekla: može, ali ako mi date 10%. To je bilo 30.000 eura. Izašli smo van i ono, pogledali smo se, nas dvojica. Kog pita za tolke novce? I ja sam se sjetio samo jedinog čovjeka koji bi to mogao. To je moj otac. I kad sam postao prosjak, onda sam dao jedan mali zavjet. A to je da nikad svog oca neću pitati za novac. Nikad.
voditelj mi kaže, a daj učini to ovaj put. Sam rekao, no, želim ostati vjeran u tome. I on rekao, ajde molim te. Sam rekao, no. On kaže, ajde onda se zatvori tamo u svoju sobu i moli. I otišao sam u sobu, 3 tjedna sam dolazio u arku, samo molio da se nešto dogodi. Nisam znao što. I on mi jedan dan uđe u sobu i kaže, kad već moliš, vidim da se ništa ne događa. Kaže, ajde da bar molim nekog da nam pomogne, da nam napiše neke projekte. Možda tako dobijemo neke novce. I zatvori vrata i otvori ponovo i kaže, moli za moju buduću ženu. Tako smo se nasmijali. Ja sam se sjetio jedne djevojke iz svog rodnog grada. Ona mi je došla pomoć. Njih dvoje se zaljubili, vjenčali se. I kad sam govorio o onome, kako me otac ugledao iz daleka, moj otac od mene živi 200 km dalje. I ja sam molio Gospodina da nešto providi. Nisam znao što. A sam znao da će on providiti. Jer to je danas jedina sigurnost mojeg života. Da je on prisutan. I da ne ostavlja malene nikad. I ta djevojka otišla je poslije mise na kavu sa jednim svojim prijateljem. I u kafiću je počela govoriti o arci. O tome da tražimo kuću. Da trebamo 30.000 eura. I ne znam zašto. Je počela govoriti o jednom mladiću koji je mogao postati vlasnik poduzeća, a postao prosjak. I dok je to govorila, jedan gospodin se ustao i rekao je, oprostite što vas prekidam. Ja nikad ne slušam druge dok sjede pored mene. Ali samo sam htio zahvaliti jer nisam nikad čuo nekoga da tako govori mom sinu. Tako da eto, moj otac je sjedio pored njih, slušao to i ugledao me iz daleka, 200 km dalje, ugledao svog sina i taj dan me nazvao, rekao je da je ponosan na mene. To sam čuo prvi put u svom životu. I to je za mene bio najljepši trenutak u Arci koji sam doživio ovih 8 godina koliko sam tamo. I to je za mene Arka. Promjena srdaca. Želim koliko bude moglo živjeti ovaj poziv. Znam da je najmanje važan u zajednici. Niko to ne želi raditi. Ali za mene je to tako vrijedno. Pronašao sam tu svoje mjesto gdje mogu biti skrovit, gdje mogu ići susret drugim ljudima koji sam se bojao drugog čovjeka. I taj poziv mijenja moje srce. Da ne gledam drugoga kao bankomat koji će mi dati novac za moje prijatelje. Nego da ga prije svega gledam kao čovjeka. Da ga pitam kako ste. Da ga slušam. I znam da danas kad god idem u neki susret, da ja ne idem po novci. Idem samo sijati. Dijeliti ovaj kruh, to je ono što Isus čini svaki dan s nama. Otkida od sebe i daje nam. Da nikad ne budemo gladni. I u današnjoj evanđelji govori kako je sa 7 kruhova i 2 ribice nahranio mnoštvo. Evo, ja vam u ovom vremenu dešašća želim upravo to.
Ako neko postoji među vama ko se osjeća ovako kao ja, jednim teškim čovjekom, jednim čovjekom koji je toliko promašao u životu, da za 4 tjedna dolazi Bog koji se odlučio roditi kao malo dijete, ne kao neki veliki kralj koji je sišao sa prijestolja, koji dolazi kao dijete da ga se ne bojimo. I koji ljubi svakoga. Pa i mene. Meni je to nevjerojatno. Da mene jedan Bog ljubi. I mene to uvijek dira. Ja sam se zaljubio takvog Isusa. Koji odlazi na posebne mjesta. Koji odlazi kod onih odbačenih. Ja u Hrvatskoj posebno se pričam. O posljednim vremenima. Svi govore kako dolaze posljednje vremena. Kako dolaze teški dani. I govore o drugom Isusovom dolazku. I ja razmišljam o njima. Ne razmišljam o tim teškim stvarima. Toga se ne bojim više. Mogu razmišljam o onome. Pitam se gdje će Isus doći kad dođe ponovo. Ja sam siguran da će prvo otići kod onih koji su posljedni. Jer to je obećao. Ko bude posljedni, bit će prvi. Evo ja samo želim da me tamo zatekne. Da budem ono što mi on stavio u srce. Da budem skrovit negdje u kutu. Čudan. Da me tamo pronađem. I to neću više pričat. Previše sam pričao. Hvala vam što ste poslušali ovih nekoliko mojih riječi. I kao Nikola, ti si rekao da večeras imamo samo kruh za večeri. Pa evo, možemo pojesti ova dva, podijelit ćemo ti i ja. Mislim, ne baci. I eto, hvala vam.